Dobrodošli na prvi Kraljevec skup nogometni turnir za Zagičan. Velikim pljeskom roditelji i posjetitelji pozdravimo ove krasne dečke ispred nas. Sad bih vas sve zamolila za malo pozornosti jer slijedi himna Republike Hrvatske, a nakon toga ćemo minutom šutnje odati počast poginulim hrvatskim braniteljima povodom 30 godina pada Vukovara. Hvala.